Claudine Wolf ovdje, pozdrav! Ja sam jedna opasna ljubiteljica mode, ja sam nešto kao vučica u šik odjeći. Dolazim iz velike obitelji, mi vukodlaci živimo u čoporima. Moj brat Claude je u vezi s mojim prijateljicom Drakulaurom. U noći punog mjeseca moj život postane vrlo dlakav i moje osjetila se izoštre. Ja sam opako brzi trkač također. Može se reći da imam takmičarski žar u sebi. I možete vidjeti zašto. Imam snimku koja to dokazuje. Ako bih virala, Justin porasila staro, Justin Bieber oronulo. Heat burns, ignoriraj ga. Hej cure, pogledajte me, gorim. Malo smo uobraženi. Uozbilji se, Heat. Nisi toliko brz, Heat. Imam više snage u jednoj šapi nego ti u cijelom tijelu. Wow, wow, uši će mi izgorjeti. Cure, stvarno vas je teško pratiti. Van konkurencije ste. Nećeš mi se tako obraćati. Ne. Danas. Mogao bih te spaliti na trkačoj stazi. Da te vidim, Sparky. Ko prvi do cilja ima dvostruku pobjedu. Gubitnik čisti jamu užasa. Dogovoreno. Hej, pričuvaj mi torbicu, knjige, naušnice, laptop, mobitel, torbicu, šminku, sve moje narukvice. Hej, Claude, nećeš ostati i gledati kako plamen juri kraj tvoje mlađe sestre. Hej, Buraz, ne smijem ovo gledati. Zašto baš danas ovo radiš? Posjećivat ću te svako popodne. Samo kako bi ti se smio. Naprijed, zloduhe. Kladim se da nisi znao kako je noćas pun mjesec. Ja i moje zloduhe ćemo te posjećivati svako popodne. Samo kako bi se smijali. Prokleta mjesečina. Vidimo se kod mene u 8. Tvoj prvi pijama party. Sigurno si nervozna zbog toga. Ili će sve biti bezopasno? Dok ne zaigramo igru istine. Tada ćemo otkriti kako si u stvari čudovište. Pijama party, pijama party. Znam da je tu negdje. Aha! Igra istine. Otkrite najveće tajne svojih prijatelja. O ne! Cleo umire od želje da dozna u koga sam zaljubljena. Što ću sada? Pa, što ćemo sada? Mogli bi... Igru istine. Da, ja sam za. Osim ako ne želite da saznam. Aha, hej, vrijeme je za šminku. Vrijeme je za... Tu ću jastucima. Dosta odugovlačenja. Vrijeme je za igru istine. Frenki prva, što će biti? Istina ili izazov? Izazov? Izazivam te. Pošalji dečkima SMS. Tulum kod mene doma. Javite svima. Mislim da to baš nije dobra ideja. Dobro, onda istina. U koga si zaljubljena? Pozvat ću ih. Odmah. Jeste li sigurna? Okej, šaljem. Nemoguće? Ne vjerujem da si to doista učinila. Ha, tvoji roditelji će poludjeti kad vide sve te dečke kod tebe doma. Kod mene doma? Cleo, ovo je tvoj mobitel. Evo, ovo je istina. O ne! Danas se slikamo. Morate biti u svom najboljem izdanju ako želite biti ovjekovječeni. Izgledaš dovoljno zla. Mogla bi biti izabrana za zastrašujuću kraljicu Monster High-a. Ne bi li trebali koristiti knjige zastrašivanja za učenje? Uzbuna! Trener Igor nam predaje zastrašivanje danas. U čemu je problem? On nas natjera da bacimo knjige u jarak te da cijeli sat trčimo. Pa? Sav taj znoj uništi našu šminku i krzno. I odjeću. I zavoje. Dan slikanja. Halo? Stigao je? Slušajte, neću te baciti knjige dok sam ja ovdje. Već ćete umjesto toga biti spremni za... Za mnom ako želite preživjeti. Hajde, Franky. Sve što trebamo je skrivati sa sljedećeg sata. Hajde!
Barem ne moramo trčati u krug. Djevojke će biti oslobođene današnje nastave kako bi se pripremile za godišnje zastrašujuće fotografiranje. Kako izgledam? Kao obična zastrašujuća kraljica. Probavala sam cijelu noć. Rođena sam za ovu ulogu. Ima samo jedno mjesto za glavnu glumicu i to ću biti ja. Ta uloga je moja. Moja. Samo daj. Uvedite ih. Pozdrav, počinjemo. Pripremite svoje monologe, molim vas. Sljedeća. Sljedeća. Slomi nogu. Slomi hobije. O, moja predivna ruža. Jao, ali jao. O, moja predivna ruža. Jao, ali jao. Ja imam preljepi rok. Moja ljubav je oštra. Ipak preljepa osjaju tvom. Zar se ne sjećaš što je Shakespeare rekao? Kvaliteta milosrđa nije zategnuta. Pala je kao nježna kiša iz raja. To je dvostruki blagoslov. Blagoslov i onoga koji daje i onoga koji uzima. Mrzim petak 13. Ne mogu vjerovati da nas Klio tjera da prenoćemo ovdje. Želite na petak 13. probjeti cijelu noć ovdje? U statutu škole piše da vas ne mogu spriječiti. Pred vama je noć strave i neznanog užasa. Nitko nije izdržao cijelu noć. Neznano? Je li to loše? Tko zna, neću biti ovdje da to iskusim. Uživajte u noćnoj mori! Hvala još jednom što ste ostale uz mene, curke. Toralaj nas je sve pokušala ocrniti. Mm-hmm. Petak 13. godišnjica je nečeg užasnog. Kažu da kad sunce zađe, da se biće budi. Vreba po hodnicima naše škole i traži žrtve. Bljak! Bljak! Dame moje, to je samo glasina. Trebala bi se razdvojiti i zamjesti trag. Vidimo se u jezovitoj kantini. Pokret, idemo! Razdvojili smo se kao ja i Klod! Nije mi pisao, nije mu stalo do mene! Pisao ti je, ali ja sam sakrila pisma, je li sad bolje? Nije, trebala sam biti najbolja prijateljica, zašto si to učinila? Možemo li razgovarati o tome kad nam životi ne bude opasnosti? Ma, da, baš zgodno! Gle, oprosti! Što želi? On ne zavija, nego plače. Pažljivo. Što je, veliki momče? Petak 13. nije godišnjica nečeg strašnog, već njegov rođendan. On je samo usamljen. A tvoja kosa? Tko ti je frizer? Moramo ti pronaći novi stil. Nema šanse da su one plašljivice izdržale cijelu noć. Bog, Torilaj. Najbolja noć do sada. Nedostajale smo. Ali kako? Koji je
jedina pozitivna strana kraja ljeta. Kuklja prije početka škole. Da vidimo što imate, curke. Zgodne naušnice, strahoveri. Kako zgodna torba. Nije li to nova Mark Snobos? Moram žana kola duhotjera. Louis Vuitton. Strahobana, lešina. Strašilić. Evo ga. Laguna, je li sve u redu? Pa je. Samo mi se Gil nije javio cijelo ljeto. Zabrnuta sam, znate. Ne moraš se brinuti. Vjerojatno je samo zauzet. Wow, klanjam se tvojim nadmoćnim kupovnim vještinama. Iako volim da mi se ljudi klanjaju, ništa od ovog nije za mene. To je sve za moju sestru Neferu. Ne mogu vjerovati da te još ucijenjuje zbog Tuluma. Bolje vjeruj. Traži da skačem oko nje. Sestra ti je tako zla. Moja famozna divno oblikovana užesa gore. Ne smeta mi kad ljudi govore o meni. Treba se zabrinuti kada prestanu govoriti o tebi. Wow, lijepo. To hoću. Što? Hoću sve to. Ma kakvi? Onda ću reći tati da je Clio napravila veliki tulum dok je on bio na putu. Zabranit će izlaske godinu dana. To je to. Prema tvome, mome satu, zakasnit ću u salon, vratit ću se, falit ću vam. Još nisam srela tako podlu i pokvarenu osobu poput Nefere. Kao da stvari nisu mogle biti gore. Torala i njezine cure su se vratile. Napašće nas. Imamo većih problema od toga. Primjerice, zaustaviti moju sestru. Moramo još u kupnju, ali zaboravite. Nefera će onako sve uzeti. Jeste vidjeli da se Nefera vratila? Uvijek počne nositi novu modu tjednima prije ostalih. Idemo vidjeti što Nefera kupuje da možemo kopirati njezin stil. Idemo u kupnju. Što se događa? Izgleda to smiješno. Ovo su najnoviji trendovi ove sezone. U svim su časopisima. Prve ih nosimo, ostalih još nisu vidjeli. Ali kako si ti svjetski poznata manekenka? Ti sve ovo znaš, zar ne, Nefera? Naravno da znam. Samo sam vas testirala. Molim te, nemoj nam ovo uzeti. Ne može se zamijeniti. Dajte mi to. Meni to stoji bolje nego vama. Potpuno si u pravu. Sada ću se prošetati po trgovačkom centru i uživati u ljubomornim pogledima koja će mi upućivati. Pa pa. Nefera se više nikada neće smjeti pojaviti u trgovačkom centru. Oh my god! Ovo je najbolji dan u mom životu. I baš kad sam pomislila da ne može biti ni malo bolje. Super izgledaš! Misli da smo blizu? Mislim da je bolje da ne idemo tamo. Zar te nimalo ne zanima kako izgleda srednjoškolski laboratorij tvog tate? Navodno je zaključan još od njegove mature, a mi imamo kosturski ključ. Kladim se da je prepun tajni i opasnosti, zato ništa ne diraj. Što nam se najgore može dogoditi? Hudu! Što ti radiš ovdje? Bio je usamljen, pa sam ga pozvala. Nema šanse. Ali, zašto? Šališ te? Možda zato što svaki put kad se s nama upadnemo u nevolju. Dajte mi šansu. Obećavam da neću ništa dirati. Hej, dobro je. Živ sam. A, dajte, cure. Smilujte mu se. Ajde, dobro. Ali zapamti. Pazi da ništa. Ne diram. Znam. Wow. Frankenstein u laboratoriji. Koje dobro mjesto. Što ima ovdje? Pita se on iz daleka i baš ništa ne dira. Nikad nisam sumnjala da Hack nema mozga, ali to je znanstveno dokazano. Prosti, ja sam kriv. Kako smo to grozno zvijera oslobodili? Pa to je mala moća. A što ako je opasna? Da, opasna slatka. Dođi, maco, mic, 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 mic. Ej, to škaklja! Jesi li dobro? Ovo stvorenje me baš voli. Jesi li usamljena, a? A tko tebe voli? Bićemo najbolji prijatelji. Vidite, rekla sam vam da ga trebamo povesti. Oh, hej, šta me to grize? We are
tako me sram. Kazna? Ne znam ni što sam učinila. I vi isto? Da, gospođice Stein. Vi i vaši prijatelji ste kazni. Što smo učinili? Jedan od vas je odgovoran i morate znati da ćete ostati ovdje dok ne dobijem priznanje. Dakle, gospođice, vi skrivate nešto. Priznajte. Dobro, to sam ja učinila. Taj glupi idol mi je prokleo picu, vidiš? Ma ne ispitujem vas za taj zločin sljedeći. Ja sam to učinila. Nije valjda. O, ne pre dobra. Nastavite. O, kako volim ove uzorke parfema. Oprostite. To nije to. Sljedeći. Pa, učinila sam to samo zato što je gospodin Heck htio secirati one sirote žabice. Ne, sljedeći. Govorim istinu, brat mi je pojao zadaću. Ne! To je zato što sam spalio onu knjigu? Ne. Svoj ormarić? Ne. Kupaonicu, kazalište, bazen? Ne, ne i ne! Čekaj, kako si uspio spaliti bazen pun vode? Ha, bila je nesreća. Ne! I onda sam joj rekla, znaš, a on je rekao, ma da, naravno, a on je rekao stvarno. Nemam pojma o čemu ti pričaš, ali ne. Netko od vas je kriv. Netko od vas mi je sakrio naočale. Ja hoću znati tko. Te naočale? Da, slobodni ste. Napokon. Znala sam da ništa nismo učinili. Čekajte, moje naliv pero, jedan od vas. U vašem džepu. Hvala vam. Ne! Znaš, nisam bila sigurna hoću li uspjeti jer me brat ugrizao za nogu, ali to me neće zaustaviti. Stalno trčim i pobjedit ću. Neće ona pobjediti. Bila sam bez konkurencije za zastrašujuću kraljicu. Mislim da će maleni trač osigurati glasove u moju korist. Claudine, najbolja na terenu, zaradila je buhe mesožderke i neće se pojaviti na trčanju. Sačuvajte vaše glasove. Nitko ne smije znati da sam ga ja započela. Aha, ne smijete reći nikome. Još samo da dostavim zločestu glasinu. Šalji! Oh, za Boga, ovo je strašno. Moram svima javiti. Stani, ne smijem. Ne bi trebala, želim to, ali ne mogu. Možda samo Frankie, nije ona bilo tko. Koji slatkiš? Šalji! Ovo nema smisla. Poslati svima pa... Okej, okay. Napon, moja greška, kucka mi šeta. Šalji svima. Hvala vam na glasanju u našem školskom natjecanju. Pobjednica i nova zastrašujuća kraljica je Vučica Claudine! Što? Kako je to moguće? Svi su glasali za nju. Kako i ne bi kad je Claudine najbolja na terenu. Idemo svi na školski karneval. Slobodan si ako si glasao. Wow, možeš li vjerovati, Clio? A nisam čak ni trčala. Ej, Buraz, što ima? Pa vidiš, kopa. Romul i Jana vratili da vidimo hoćeš li s nama večeras na film. Nego što, prijatelju? Da, dobro, mama, znam. Oprostite, dečki, ne mrdam nigdje dok ne završim. Koji si ti, Šonjo, Buraz? Nema šanse. O da, ima. Držite šabe dalje od mojih stvari. Pa ti to više ni ne nosiš. Odakle ti pravo da posudiš moju haljinu bez pitanja? Meni puno bolje stoji. Bome ne stoji. O, stoji. Slušaj, uf, nije tebi lako sa dvije sestre koje se stalno svađaju. Ma znaš kako je to kod Vukova, stalna borba za prevlast. Njih dvije se ne prestaju međusobno natjecati. Oh, koji si ti genijalac, Romule? Dečki, kupite mi kartu. Za sat vremena sam gotov. Hej, jesi li vidjela Holin? Zašto? Je li opet nešto posudila bez mog znanja? Ne, trebam par savjeta. Mislim, svi znamo koliko je dobro leži pranje rube. Molim, ne leži njoj ništa. Ona tako tvrdi. Sad ćemo vidjeti. Mislim, nisam ni do koljena, Claudine. Ona bi pokosila cijelo dvorište za dvije minute. Ha, ja bih za minutu. To je ona rekla. Daj mi to. Što je ona rekla? Gledaj sad. Ah!
Ej, jel Klod tu? Evo me! Jesi li spreman? Ej, mama, odoh ja u kino! Da, mama, obavio sam baš sve što sam trebao. Denja! Stani, jel on? Oh! Klod, može te biti sram! Skužila sam ga prije tebe. Malo sutra si skužila. O da, jesu? Ne, ne, nisi. Ma, daj, možete se usporeni. Buntov danas izlazi na slobodu. On je najpoznatiji pobunjenik u našoj školi. Ma, je li to onaj klinjo koji je osuđen na 3000 godine pritvora? Često je znao bježati u katakombe. Moje katakombe? Ako ja vidim Nika Buntova, dobit će huapa, ca, hija. U redu, Nik. Vrijeme je isteklo. Možeš se vratiti na nastavu, ali imam te na oku. Mhm, viđala sam zločestije. Nik Buntov! Ma kažem vam, taj tip je samo šišmiš, nije vampir. Ja sam Torlaj. Briši, neću ti potpisati taj glupi poster. Mjau! To je najcool tip kojeg sam ikada vidio. Točno. A izgodan je. Na neki zastrašujući način. Haha, šepuri se tu kao neki puran, tipi samo kreten. O ne, glazba, ne, da! Moja soba za probe! Hej, ova soba je moja, znaš? Ali bila je moja davno prije nego tvoja. A da ti lijepo vratiš sve moje stvari tamo gdje si ih i našao i lagano odmagliš odavde? Slatko, znaš što? Svirat ćemo za nju, bolji dobija sobu. Počni. Jel to svađa? Pa, to je svirka. Ha, uopće nisi loš. Bog me, nisi ni ti loša. Jel to neriješeno? Igramo na dvije dobivene. Hej, kako je to sad svirka? Nik Buntov! Bolje na pet dobivenih.